ono što govore projekcije demografske, to je projekcija Ujedinjenih naroda, da u idućih 20 godina, 30 godina ćemo imati pad broja stanovništva u radnoj dobi, 20 do 65 godina, za 400 tisuća ljudi. Sad to može biti nešto više, nešto manje, ali trend je neupitan. Smanjenje broja ljudi značajno u radno aktivnoj dobi. I za to postoje različite načine rješavanja, ja bih rekao, toga problema, jer to jest problem. Jedan je veća participacija u Hrvatskoj, znači na tržištu rada, jer mi smo dugo godina, kao jedan od naših, ja sam to govorio i pred 10 godina, najvećih strukturnih problema, imali relativno nisku stopu participacije na tržištu rada. Što to znači? To znači postotak onih koji sudjeluju na tržištu rada u radnoj dobi, od 20 do 65 godina. Imali smo puno ljudi koji su bili izvan tržišta rada. Sada nam raste, i to je jako dobro, zadnjih godina stopa participacije, ali još nismo dosegli prosjek Europske unije. Recimo, kada bi dosegli prosjek Europske unije, tada bi riješili otprilike, po našim procjenama, oko 130 tisuća ovih nedostajućih ljudi u radne dobe. Znači, to je jedan način rješavanja. Drugi način rješavanja je ovo što ste spomenuli, veća participacija ljudi starijih od 65 godina, što znači ili a dizanje dobi umirovljenja, pa onda isto možemo taj dio jedan riješiti nedostatka radne snage, ili ono što je već napravljeno i što je dobro napravljeno, da se omogućilo onima koji su u mirovini rad na pola radnog vremena, 4 sata. U ovom trenutku oko 30 tisuća stanovnika u Hrvatskoj koristi tu mogućnost i to nam, recimo, u ovom trenutku rješava 30 tisuća, ajmo reći, radnih mjesta sa pola radnog vremena i raste kontinuirano. I napokon treći način je uvoz radne snage, imigracija, da popuni ona radna mjesta koja će biti otvorena, koja mi nećemo moći ni na jedan od ovih načina riješiti. Naravno, demografski tijekovi bi bilo sjajno da se promijene, ali svi znamo koliko dugo ti procesi traju i da ne možemo očekivati u brzom vremenu da se oni preokrenu. S time da ta imigracija može biti imigracija stranaca, a može biti i vraćanje dijela onih Hrvata koji su otišli u inozemstvo i rade danas tamo. Znači, to su opcije i mi ćemo morati praktički raditi i na prvom, i na drugom, i na trećem, da bi taj problem riješili, jer će on postupno, znači on neće od jednog se pojaviti, on je već danas prisutan. Već danas vidimo da imamo velik udio stranih radnika, a ako pomislite pred 5 godina, to je pred samo 5 godina to nije bio slučaj. Znači, vrlo brzo se tu mijenja situacija.